stotina, 81. godina. Pija polička, a biser grana, osta svetlo naši tvurni dana. A pripada župi Međugorje, odavnine vrsno vinogorje. U toj župi još tri sela ima, granica se ne zna među njima, pa se čine ko jedna cjelina. Šumarci se nalaze istočno, vionica od sjevera bočno, zapadno je selo Miletina. Iste mane, ista i vrlina, nasred župe zvano Međugorje, svi pet sela zagrljeni stoje. To su sela velika ugleda, čine župu Franjevačkog reda. Vjera im je puka kršćanskoga, potomci su roda hrvatskoga. Osu što su od uvijek su znali, kojemu su ja tu pripadali. Eto tako vrijeme bješe tada, poslušajte što se desi sada. Na Ivanjdan 24. a u lipnju mjeseca 6. Da je vama pogledati bilo toga dana što se ovdje zbilo. Grupa djece mladi pod Vrđani, njiše sterom Bogom odabrani. Pred njima se stvori divna žena, u nebesko ruho odjevena. Preplašeni kući pobjegoše i svojima o tome rekoše. Glas odjeknu po cijeloj župi, sutra dan se velik narod skupi. Svi čekaju što će sada biti, hoće li se prizor ponoviti. Kad bitamo oko 6 ure, opet djeca uz brdo se žure. Činilo se ko da lete brdom, poneseni majke Božje čudo. Hvala lijepo.